10 bodova, peti dobi 2 bodove, zbrojimo i dobimo uvijek najbolje. Izbor je, ja mislim, vrlo relevantan jer biraju igrači oni koji su na terenu, koji najbolje vide ko kako igra, koliko doprinosi, koliko golova zabijaju ili eventualno brani. Evo s nama je, kao što vidite, Bruno Petković, tu moram znači naglašavati da je on pobjednik ovog izbora. Pobjedio je ispred Marka Livaje, skupio je točno 92 boda, odnosno zanimljivo, glasali su apsolutno svi kapetani za njega. U 7 slučajeva bilo je maksimalno 10 bodova, bilo je jedno 8 i 2 puta po 6 čini mi se. Uglavnom, evo, Bruno, da ti poručim jedan prigodni poklon za uspomenu Peha. Jer oni često, ko što svi znaju biti u svom poslu, često znaju biti subjektivni i zato mi znači jako puno da me igrači zaberu, jer igrači su ti koji su konstantno, pogotovo na suprotnoj strani. Tako da cijenim i jedna nagrada za moj trud i sigurno jedna motivacija da nastavim dalje. Imali ste naporan tjedan iza sebe, prvo Balkani, jučer Hajduk, nije baš jučer najbolje prošlo, još da je u 66. ušla. Pa nisam bio na nivou ovisno, nisam, mogao sam puno bolje u jednoj radničkoj atmosferi i žao mi je što podcrtavate, ono što sam pročitao, žao mi je što podcrtavate da je najbolji akter derbija bio sudac, što mi je jedan izuzetno perspektivan momak i perspektivan sudac i nešto što bi trebalo preusmjeriti jedan derbi u smjeru da igramo nogomet, da se fokusiramo na nogomet. A ja sam u više navrata zaslužio žuti karton, prvi. Onda ostali igrači koji su napravili jednu ratničku atmosferu na terenu juče. Žao mi je da je bilo tako, više bi volio da je naglasak bio na nogomet jer mislim da bi se ja više mogu istaknuti. A čak i previše grubih poteza s moje strane što mi je druge strane žao jer sam i u dobroj komunikaciji i sa Uremovićem i sa Šarlijom i nemam nikakvih problema i stisali smo se ruke kasnije, sve ok, ali išli ipak bi više volio da je derbi bio pamćen po nogometu. Pa znači jako puno. Najljepša je nagrada ona kad ti je, znaš da ti je dodijeljen objektiv. To su igrači protiv kojih igram i koji nije baš da je uvijek prijateljska atmosfera na terenu. I sigurno mi znači i mislim da sam uvijek pokazio respekt protivnicima i nastavit ću tako dalje i nastavit ću probat nastaviti sa što boljim igram. Kako cijeniš ovu svoju sezonu? Jesi da je potpuno se zadovoljan s onim što si do sada pokazao i kada će se ocijeniti da je to dobro? Pa gledajte, uvijek može bolje. Iskreno gledam svoje sezone i gledam svoj osobni učinak po onome što radi momčad, jer mislim da sam prvenstveno momčadski igrač. Tako da sam siguran i uvjeren da je moglo bolje. Mala ozljedica prekidalo me. To su neke stvari na koje nekad ne možeš utjecati, normalno. Ali mislim da je pozitivna bila, mnogo toga sam naučio. I mislim da ću iduće godine biti još bolji.